pruža, odbija pristati uopće zaštite života. Odbija. Svi koji su napoznavali, kojima je bio suradan slučaj, imaju svoju vlastitu priču. Učaj se dugo nositi, dugo nositi u sebi. Je li taj smisao u tim projiciranim pričama budućnosti, vašim pričama budućnosti? Je li taj smisao ovog odlaska se nalazi se tajna kog odgovora u našem odnosu? Danas sam razgovarao sa ljudima koji ga nisu susreli, nisu imali taj privilegij koji ga poznao. Imali identično razmišljanje kako čovjeku kao i vi koji ste imali taj privilegij s njima. Kakvi to ljudi mogu zaslužiti? Upravo onakvi kakav je i to sve izvrši. Tih, nenametljiv, ponizan, otvoren, pošten, istovremeno, odlučan i energičan. Njegova odlučnost i energičnost nije se potizala u parnu šakom od stola. Njegovo poštenje, on nije opravdavao svojim punjenjem u čistoću. On je posupadio svojim djelom. Rekao sam ga, djelom. Riječi koje pokušavam izbaciti iz sebe jer kažem na početku imamo taj otpor davanja smisla. Odgovor na zašto. To djelo je zapravo jedini smisao. Njegov djel, koje vi nastavljate, uvaženi kolege i kolegice, profesor Kulić, kojeg nastavljaju roditelji i djece koje je liječio, kojeg nastavljaju ljudi po čijem zdravlju je bilo. To djelo koje je on predao, tu lekciju koju nam je dao, je jedini smisao u kojem ja nalazim ovdje. Njegovo sebe daje, potpuno davanje svome poslu, pacijentu, kolegama. Me mogu usporediti sa motom jednog nama milog sveca, totus tuus, potpuno tvoje. Je zapravo to djelo koje mogu govoriti, za kojeg vas molim. Da nastojite zadržati u sebi kao putokaz kako se radi, ide radi. Vama, uvažena obitelj, postaje Bog na njih ponosi, ja vas molim da budete ponosni na njih. Ne moram vas na to posjećati, jer mi to je jesno. Dopustite nama da budemo na njega ponosni. Nama, ljudima koji smo ga poznavali, ljudima koji me je bio ključni, ljudima kojima bi rekao, evo sad ja je ovdje profesor, on bi rekao, dobra, da odnosimo ovako za ruku, ajmo raditi, ajmo raditi. Pustit ćemo mi to, ajmo sad, puno riči, ajmo raditi. Znači, to je to djelo koje možete zavljati i koja je inspiracija svima nama. I koja mora biti inspiracija i mora biti odgovorna zašto, zašto on. Broj će osjećati i osjećati njegovu odlazak. Bolim prijatelji, vi, uvažene liječnice, liječnice, sestre, zdravstvene stanice, najbliži kolega. Mi, pacijenti, mi, obični građani, roditelji oni koji ga izliječio, osjećaju bol mladi ljudi koje sam susretao i u njegovoj stranci, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, kojima je nesrećno, isto kao je vama kolegama dao savjete, podupirao ih, gurao ih na jedan lijepi način da budu bolji, da se usavršavaju i da grade društvo. Velika je bol i među tim ljudima. Koliki je trag ostavio, svjedoče brojni ljudi svjedočiće. Ja molim da to svjedočenje ne bude negativno, nego bude perspektivanje na onaj njen krik koji ja sam početku spomenuo, a koji je svima nama zašto. E, pa zato, jer nam je pokazano kako se radi, kako se živi, kako se daje samo za sebe. Izražavam u svoje ime Nina Grada Splita, najdublje tuđe hvala i svima da ste imali u gledanju. Najljepše, mogu da se